strane. Leđa sucima. Hvala. Dobro lak. Triceps. Hvala, i na kraju trbuh i noge. Hvala, momci. Eto, to su naši pobjednici, a ja očekujem da su stolci odlučili ko bi mogao biti taj pobjednik večeri. I kako mi to zovemo ovako u pobjedi. Dobio sam broj, to je Antonio Burić, broj 328. Evo, pobjedite nam nazovnog pobjednika. Dajmo mu da još napravim ovu pozu za kraj. Da dobije zasluženu nagradu.